Ja sam Berija Delić iz Srebrenice, ja sam u Srebrenici udata, imam moju djecu, dva sina koji žive na Malti. Ja sam se vratila, bila sam kao izbjeglica na Malti i vratila sam se. Zahvaljujući mojoj djeci i mojoj ljubavi prema mom mužu kojeg sam izgubila na potočarima 95. Jako je teško bilo jer sam izgubila cijelu familiju i moje mame cijelu familiju, Tepići, kao i Ahmetovići, mnogo mi nedostaju. Veoma mi je žao što se svakoj majci desilo koja je izgubila sina, čerku ili cijela familija koja je uništena na genocidu u Srebrenici i to niko ne može poricati da to nije bio genocid, to je bio genocid i to je gore bilo nego kad je bilo 1941. godine za vrijeme Drugog svjetskog rata.